drage prijateljice i prijatelji, dragi građani Osijeka, dragi građani Dalmacije, ja vas srdačno pozdravljam i donosim vam pozdrave s juga, iako ovdje danas je vrijeme ljepše nego u Splitu. Rijeke pravde dolaze i donose promjene. I to ne prave promjene. Ne promjene o kojoj ćemo obećavati da će sve biti lijepo, super, krasno, da ćemo dati nekome nešto, ovo, ono i tako dalje. Nego to su one promjene koje na početku neće niti izgledati kao ugodne, ali malo po malo, ako izdržimo, a izdržali smo puno toga i pokazali da je to zaista moguće, sve će te promjene donati puno, puno ljepši život za sve nas. Ja sam do prije 20 godina nisam nikad bio u Slavoniji, a onda kad sam prvi put došao u Slavoniju, onda sam se zaljubio i u Slavoniju i ljude u Slavoniji. I onda sam došao više od 100 puta i nikad nisam doživio ništa neugodno, čak dapače. Ono što sam ja doživio, da je to zemlja vrlo ugodnih, gostoljubivih, radišnih i pametnih i mirnih ljudi, za razliku od nas u Dalmaciji, koji smo malo nemirniji, ja bih rekao. A to je zemlja puna potencijala, ali neiskorištenog potencijala. I puno puta smo čuli do sada da će netko iskoristiti taj potencijal. Ali ono što mi nudimo, da mi nećemo nikome ništa davati ni dijeliti, mi ćemo dijeliti i davati socijalnu pomoć i nećemo tretirati niti jednog građanina, niti jedan dio naše Hrvatske kao da treba neku pomoć. Ono što ste čuli od naših kolega je sve što mi tražimo je prilika da možemo zaista napraviti promjene i učiniti ovu našu zemlju još boljom. Tu priliku nam trebate dati vi građani na izborima za 12 dana, a ovi ljudi koji stoje ovdje ispred vas su ljudi koji će donijeti promjene. I ovdje stojimo sa svim našim vrlinama i svim našim manama. Znamo mi da nismo idealni, ali smo najbolje od što Hrvatska ima. I zato izađite na izbore za 12 dana, 17.4. izaberite te promjene, ali isto tako dobro razmislite kome ćete dati svoj glas i ja vas pozivam da ne rasipamo glasove, nego ih ujedinimo u onu snagu koja je najveća snaga, snaga zaista pravih promjena, a to je koalicija Lijeke pravde i ovi ljudi koji stoje ovdje pred vama. Hvala.